Matija je gotovo sve rekao i u ovom dijelu nadopune mislim da nemam tu nešto posebno za dodati, osim da ova dva sindikata su odlučila, kako se to kaže, s riječi prijeći na djela. I mi ćemo sigurno, ukoliko idući tjedan ne dođe odgovor i ne dobijemo traženi datum, mi sigurno nećemo oklijevati i idući puta kad vas pozovemo ovdje, onda će ovdje biti puno, puno više ljudi, bit će transparenata, bit će pozornica, bit će prosvjed. I to neka ovdje gore na četvrtom katu znaju. Može to početi, dakle, i bez toga, ali odluka je na njima. Ukoliko nam se, dakle, ne jave, mi znamo što je nama raditi. Još samo jedna nadopuna onome što je rekao Matija. Da, mi i ovu priču sa koeficijentima shvaćamo jako ozbiljno. Mi imamo i obvezu prema svim onim ljudima koji su na dva naša prosvjeda došli, i to ne samo ljudima iz prosvjete, nego zapravo i građanima, jer vi prosvjed ne možete raditi, ono što bi rekli, samo za one koji su egzistencijalno zainteresirani za rješenje određenih problema, nego pozivate i građane, vama je jako drago da imate što jaču podršku. Mi moramo i tu, dakle, nastaviti, i mi ćemo nastaviti. I ja vam mogu reći da će u tom smislu u 10. mjesecu sigurno biti, i to ne jedno iskazivanje nezadovoljstva, nego više iskazivanja nezadovoljstva, a jedini koji to može spriječiti, taj se zove Andrej Plenković. On zna sigurno čime su ovi sindikati nezadovoljni. Sad postoji i formalno i povjerenstvo koje zapravo bi se i trebalo time baviti, dakle, redefiniranjem koeficijenata. Prema tome, ova dva sindikata više ne žele nikakve izlike, nego žele konkretne poteze. Vremena nema puno, nekoliko je tjedana u pitanju, a kad se zapravo kad krene iskazivanje nezadovoljstva, tada će sigurno biti sve teže i teže doći do nekakvog lakšeg rješenja, jer tada su sva rješenja zapravo teže dohvatljiva. A sada, dakle, nakon ove dvije nadopunice, nešto i o tome, dakle, ovim granskim kolektivnim ugovorima, koji stoje već ti pregovori, znači 15 mjeseci se ne događa ništa. Sve što se dogodilo zapravo je bila ova odluka vlade o produženoj primjeni. Odluka koja zapravo odgovara vladi, jer dok su god postojeći kolektivni ugovori na snazi, zapravo sindikati ne mogu rješavati pitanja koja su otvorena, ne mogu ispunjavati očekivanja svojih članova, i vladi bi zapravo najviše odgovaralo da nikad tih pregovora i ne bude, nego da samo bude produžena primjena. No, to neće ići tako. To neće ići tako, jer u pravilu ono što odgovara vladi ne bi trebalo odgovarati sindikatima. I ono što ja mogu reći, da ova dva sindikata nama sigurno ne odgovara. Zašto još neki ne sazivaju presicu? Zašto još neki ne traže što prije početak tih pregovora? To je pitanje koje trebate uputiti njima. Ali ne treba biti nešto jako dalekovidan da znaš da možda ono što u ovom trenutku odgovara vladi, odgovara i većinskim sindikatima. Ako bude pitanje, ja ću biti konkretan i reći što je to, ali nisam to mislio, dakle, u svom obraćanju vama ovdje navoditi. Kad sam spomenuo, dakle, nemogućnost rješavanja konkretnih pitanja, spomenut ću samo dva. Ne, bilo bi ih naravno još, ali evo samo dva. Dakle, koja mi ne možemo riješiti bez kolektivnih pregovora, za granske kolektivne ugovore. Ovdje su danas sa mnom, i ako budete poslije imali potrebu, možete im se isto tako, oni su svi raspoloženi za izjavu, predstavnici jedne skupine koja je onako poprilično se doživljava drugorazredno u našim školskim ustanovama, a uvijek su na nekako u žiži interesa javnosti upravo na početku školske godine. O kome se radi? O pomoćnicima u nastavi. Pomoćnicima u nastavi čiji status nije definiran kako treba. I to, da budem vrlo jasan, tu se ne radi o desecima i stotinama, nego o tisućama i tisućama, dakle, naših kolegica i kolega, ali se radi o tisućama i o tisućama učenika i roditelja koji u ovom trenutku još uvijek ne znaju kakav će biti status onih koji zapravo njihovoj djeci
trebaju pomoć da na neki način završe školu, na neki način da se osposobe za neku buduću ulogu u životu. Čitav niz problema, dakle ovih naših kolegica i kolega treba riješiti, a jedino mjesto gdje to možemo napraviti je granski kolektivni ugovor. Prema tome, bio sam nebrojeno puta u situaciji kada su me pitali, a što će sindikat napraviti? Pa ja želim ovdje vrlo jasno reći, jedino mjesto gdje mi možemo napraviti, gdje možemo pomaknuti s mrtve točke rješavanja ovih problema, to su pregovori za granske kolektivne ugovore, osnovnoškolski i srednjoškolski. Druga, ne manje brojna skupina radnika u školama, u ovom slučaju se radi o strukovnim školama, isključivo, to su sve one naše kolegice i kolege, a i oni se broje na tisuće, to su nastavnici biologije, kemije, fizike i politike i gospodarstva, koji s velikom neizvjesnošću započinju, evo, za nekoliko dana ovu nastavnu godinu. Što je razlog njihovom strahu i zabrinutosti? Za godinu dana bi trebala krenuti modularna nastava u tim školama i nikome nije jasno, osobito zbog preklapanja dvije vrste kurikula, gdje će država na neki način određivati neke raspone, a onda unutar škole ravnatelji dobiti ovlasti da zapravo kroz školske kurikule određuju to koliko će biti nekog od ovih predmeta, koliko će sati biti naslonjeno na stručni predmet, dakle predmet struke, to dakle nitko u ovom trenutku ne zna. Jasno je da interes sindikata primarno vezan uz ovo pitanje jeste što će biti s onim kolegicama i kolegama koji neće imati istovjetan broj sati kao što imaju sada. Naime, te kolegice i kolege će postati tehnološki viškovi. Gdje vi možete sa drugom stranom, sa poslodavcem, gdje vi možete rješavati ova pitanja njihovog statusa? Jedino mjesto su vam opet pregovori za granske kolektivne ugovore. Prema tome, ja sam vam naveo samo dva primjera. Vjerujte, ima ih još desetak. Zašto sam baš navodio te primjere? Da vidite da ovo o čemu mi vama govorimo, da to nije apstrakcija neka, da to nije nekakva ispraznost. To je zapravo potreba za rješavanjem vrlo konkretnih problema, vrlo konkretnih ljudi, na vrlo konkretan način koji smo mi u sindikatu već predvidjeli. Evo, ja neću dalje, ali mislim da sam vam dakle ovime vrlo jasno ono što sam htio dakle poručiti, da sam to i poručio, ali ne vama, nego ponajprije onima na četvrtom katu, da se uozbilje, da se urazume, da nas vrlo ozbiljno shvate, jer još uvijek ima mogućnosti da izbjegnemo konfliktne situacije za koje se mi u sindikatu spremamo. Ja sam jučer i prekjučer bio na jugu, u županijama dolje, iduća tri tjedna obiću sve ostale županije u Hrvatskoj i mi se za akcije naveliko spremamo, mi naše članstvo mobiliziramo i ja vas uvjeravam, ne bude li odavde, dakle, razumnih reakcija i ispravnih poteza, vrlo brzo ići ćemo na živce koliko ćete morat sa vašim kamerama i ovim mikrofonima potezat, dakle, na naše, kako biste pratili naše aktivnosti.